kolega je povrijedio članak 238. jer omalovažava saborske zastupnike. Povećanje je bilo, ali na osnovu inflacije i poskupljenja cijena. Znači, to su platili naši građani kroz poreze. A jedino je zaradila Vlada Republike Hrvatske koja vrlo malo vraća od ove inflacije i povećanja cijena. Znači, jedino je Vlada Republike Hrvatske zaradila, a taj novac ne raspoređuje. 5 milijardi kuna na povećanju cijene zaradila je država od naših građana i poduzetnika. To je činjenica, samo Vlada je zaradila na štetu naše sirotinje. Bila replika. Opomena. Hvala lijepo. Opomena. Šta hvala lijepo? Odgovor na repliku. A odgovor na repliku sad, da, ali najprije da odradim svoj posao. Izvolite. Hvala lijepo. Uvaženi zastupniče Brkan, ovo što ću odgovoriti vama, djelom će biti odgovor kolegi Bulju. Vi ste bili čelnik jedinice lokalne samouprave, kolega Bulj je i sada. I meni je čudno da on govori obrnuto proporcionalno. Pa svi se proračuni pune u određenim porezima i ja tu ne vidim nikakav problem. Inflacija je nešto što je nastalo nekim drugim procesima i ničim gospodin Jure Brkan nije pogriješio. Apsolutno, on je dobro govorio i on je govorio da taj dio koji smo ostvarili više ćemo raspodijeliti na one kojima je najpotrebitiji. To je vizija u biti upravljanja sa financijama. Ne da budete u suficitu pa da kažete mi imamo sada 5 milijardi kuna viška u proračunu, ne znamo što ćemo s njima, nego obrnuto da ih raspodijelite na najosjetljivije skupine društva, a o tome smo stvarno danas puno govorili i mislim da nema potrebe ponavljati. Gospodin Sobota. Dragi gledatelji, hvaljen Isus, Bog, Isus Krist, put, istine, život, evo na isječak Hrvatskog sabora, 2022. godina arhiva. Evo, čeka se da sam starta, evo, nakon ljetne stanke, ponovo sabor, 9. mjesec, mislim da je za 2 dana da počinje, pa ću vidjeti, bit će to stvarno zanimljivo, sad u vezi ove koalicije, HDZ, Domovinski pokret i tako. Evo, vam se spominje inflacija, punjenje državne kase, i sirotinja, naravno, uvijek sve plaća i ostaje sirotinja i tako. Ovo i gore visoko, jer visoka pa oni zarađuju, naravno, svi, a to je tako. Bog je istina. Vjerujte Boga, stavite Boga na prvo mjesto i ništa se ne bojite. Bog će sve popraviti sa vremenom i a ovome zemaljskom životu svima će nam proći. Znate, život i onima najbogatijim, što imaju milijarde, milijune, a i nama, skromnim ljudima i tako, znate. Prihvate Boga, na prvo mjesto ga stavite, istinski prihvatite i bit će sve dobro. Pozdrav,